Dobra večer, počinje dnevnik televizije Herceg Bosne iz kojeg izdvajamo. Točno za 4 tjedna bit će održani opći izbori. Hoće li visoki predstavnik Christian Schmidt nametnuti izborni zakon ili će popustiti pod pritiskom bošnjačke politike? Provjerili smo je li sve spremno za novu školsku godinu koja započinje sutra. U Novom Travniku zatvorena 14. po redu manifestacija tradicijske kulture Rujanski susreti. Posjetili smo Bir festival u Ljubuškom koji je okupio mnoštvo ljubitelja piva. U selu Bila kod Livna održana 13. međunarodna ženska likovna kolonija koja je okupila 30 umjetnica iz Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske. Za točno 4 tjedna bit će održani opći izbori u našoj zemlji. Iako je najavio da će intervenirati u izborni zakon, visoki predstavnik Christian Schmidt to još nije učinio. U javnost su počele izlaziti informacije kako je odustao od najavljenog cenzusa od 3%, a da će krenuti u smjeru podizanja granice za izbor predsjednika Federacije BiH. Hoće li visoki predstavnik ostati dosljedan ili će popustiti pod pritiskom sarajevske javnosti, za dnevnik komentiraju članovi predsjedništva Hrvatskog narodnog sabora Zdenko Ćosić i Ilija Cvitanović. Christian Schmidt kao čovjek koji obnaša odgovornu i utjecajnu funkciju visokog predstavnika ne smije se bojati reakcije bošnjačke politike i mogućih prosvjeda zbog nametanja izbornog zakona, poručuje član predsjedništva HNS-a Ilija Cvitanović. Ja vjerujem da će on to nametnuti i vjerujem da će te izmjene zaživjeti prije izbora 2. listopada. To što će organizirati prosvjede za mene ništa ne znači. Dakle, to je samo poruka vrlo jasna svima u međunarodnoj zajednici šta je cilj i koja je ambicija tih koji organiziraju i manipuliraju sa tim prosvjednicima. To zalaganje za tu lažnu, kvazi građansku državu nema nikakvog prostora u Bosni i Hercegovini. Borba na način kako su je krenuli sa prosvjedima pred OHR-om ih svrstava na rusku stranu. U ovom trenutku protiv OHR-a je velikobošnjačka politika, srpska politika i ruska politika. Pa nek se zapitaju gdje su doveli taj narod u ovom trenutku. Očekujem da visoki predstavnik u ovom roku, kako je najavio, nametne promjene izbornog zakona. A mi smo u zaključku Hrvatskog narodnog sabora vrlo jasno poručili, broj jedan zaključak sa prošle sjednice predsjedništva HNS-a je da se OHR preseli iz Sarajeva, da se smanji pritisak na visokog predstavnika, ne ga presele u Mostar, imaće potpuno demokratsku i relaksiranu situaciju za donošenje odluka. Zdenko Ćosić, također član predsjedništva Hrvatskog narodnog sabora BiH, očekuje da će visoki predstavnik povući potez koji će odblokirati cijeli sustav na način da spriječi brojni narod u preglasavanju malobrojnijeg naroda. Dom naroda je mjesto gdje se štite narodni, nacionalni interes svakog konstitutivnog naroda. I time nije ugrožena ona građanska demokracija, građanski principi, jer se na svim drugim razinama po principu jedan čovjek, jedan glas biraju predstavnici. Dakle, što znači biti konstitutivan? Konstitutivan je ravnopravan narod. U prvom redu to se pravo konzumira kroz slobodan izbor svojih predstavnika. Nama, Hrvatima, je to onemogućeno. I to se javno govori. To je projekt druge strane. Zamislite, imate javni projekt političke strane, političke stranke ili grupe stranaka, da se spriječi jedan narod u ostvarivanju svojih prava. Pa to ne može proći nigdje. To je nasilje, to je političko nasilje, to je politički teror. Dodaje kako je bošnjačka politika sebi kao nacionalni cilj postavila oduzimanje ravnopravnosti hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini. Sve priče o tobože zagovaranju evropskih vrijednosti klasično liberalne demokracije u Bosni i Hercegovini obična su mimikrija. To nema veze sa stvarnošću. To nema veze sa stvarnom političkom voljom. Ne možete vjerovati da primjerice Bakir Izetbegović prije ručka zagovara građansku Bosnu i Hercegovinu, a poslije ručka kaže da ta Bosna i Hercegovina ovisi o onima koji idu u džamiju. Dakle, to je naprosto jedna predstava za javnost i to koja ne može trajati niti jedan dan. Ovoga tjedna u javnosti je izašla informacija kako će Schmidt navodno odustati od najavljenog cenzusa od 3%, ali da će podignuti granicu za izbor predsjednika Federacije Bosne i Hercegovine.
Ako bi nakon intervencije visokog predstavnika Schmidta bilo potrebno 8 glasova u Domu naroda za daljnu proceduru izbora predsjednika federacije, odnosno vlade federacije, onda bi to bila barijera tom političkom projektu. Ali taj politički projekt majorizacije ne bi prestao time živjeti. Ali bi možda u glavama nekih ljudi došlo do jednog preslaganja. Morali bi postaviti sebi pitanje čemu to vodi. Čemu vodi toliko trošiti energije da se izigra jedno ustavno načelo, da se izigra ustav ove zemlje, a pritome pričati o patriotizmu, pritome pričati o probosanskoj takozvanoj politici. To je antibosanska politika. To je antidemokratska politika. Zaključuje kako svako političko predstavljanje ne može i ne smije biti drugčije nego legitimno, te da je legitimitet pitanje opstanka svake zajednice. Papa Franjo Blaženim je proglasio papu Ivana Pavla I, koji je bio na čelu crkve samo 33 dana, prije nego što je umro pod nikad razjašnjenim okolnostima. Beatifikacija je posljednji korak prije nego što se osobu proglasi svetom. Unatoč kiši i grmljavini tisuće vjernika, među njima italijanski predsjednik Sergio Mattarella, pratili su na trgu Svetog Petra misu beatifikacije, koja je korak do kanonizacije pape Ivana Pavla I. Velika tapiserija slikom Ivana Pavla I. izvješena na bazilici Svetog Petra bila je svečano otkrivena tijekom ceremonije. Osmijehom je papa Luciani uspio prenijeti dobrotu gospodinovu. S njime je lice crkve radosno, smireno, nasmiješeno, ono nikada ne zatvara vrata niti otvrdnjuje srca, ne žali se i ne hrani gorčinom, nije ljutito niti netrpeljivo, ni agresivno, ne pati nostalgično za prošlošću, kazao je papa Franjo u svojoj homiliji. Ivan Pavao I. izabran je za papu 26. kolovoza 1978. godine, kada je imao 65 godina. Umro je samo 33 dana poslije, 28. rujna, i tako postao poglavar s najkraćim stažem u novijoj povijesti crkve. Kao razlog smrti naveden je srčani udar, ali smrt pape Ivana Pavla I. izazvala je mnoga nagađanja. Neki smatraju da se radilo o samoubojstvu jer se činilo da je oklijevao preuzeti dužnost. Nagađalo se i da su Ivana Pavla I. ubili njegovi protivnici, odnosno protivnici reformi crkve za koje se on navodno zauzimao, osobito onih koje se tiču Vatikanske banke. Te su teorije mnogi odbacili, a biograf Christoph Henning rekao je kako uzrok tim glasinama može jednostavno biti iznenadna priroda papine smrti, u kombinaciji s činjenicom da u to vrijeme Vatikan nije imao odgovarajuću komunikaciju s javnošću. Sutra započinje nova školska godina. I dok se broj učenika u državi smanjuje iz godine u godinu, u županiji Zapadno-Hercegovačkoj taj broj već 2 godine stagnira. I ove godine u toj županiji učenici osnovnih škola dobit će besplatne udžbenike, a radi se i na digitalizaciji obrazovanja. Sve je spremno za početak školske godine. U ponedjeljak u školske klupe Širokobriješke gimnazije sjest će gotovo 500 učenika koji su raspoređeni u 21 odjel. Imamo broj učenika na dispoziciji. Ove godine ćemo u sveukupno u gimnaziji imati više 30 učenika nego prošle godine. Broj učenika se ove godine povećava. Istina, u jednom trenutku se smanjivao iz razloga toga što je bilo uvođeno 9-godišnje obrazovanje, pa se generacije ili generacija se pocijepala na 2 dijela. Ja se nadam da ćemo mi i ovu školsku godinu koja započinje u ponedjeljak ispuniti ona očekivanja koja se od nas očekuju. Očekujem i dobar dolazak ovih novih učenika u prve razrede, da će biti dovoljno i njihove kvalitete kako bi nastavili put učenika koji su prije njih završavali u gimnaziju. I dok se broj učenika smanjuje u Bosni i Hercegovini, u županiji Zapadno-Hercegovačkoj on već neko vrijeme stagnira. Već 2 godine nam je konstantan, znači isti, iako je bilo par godina prije u nekakvom sitnom opadanju, ali je u opadanju. Sad nam je konstantan, iako ima nekakvih naznaka, vidimo po potraživanju priznavanja stranih i obrazovnih isprava, imamo jako puno u odnosu na puno je u odnosu na prošle godine povratnika iz zemalja Zapadne Europe. S dobrim prošlogodišnjim praksama nastavlja se i u ovoj godini.
Tako i ove godine učenici osnovnih škola dobit će besplatne udžbenike. No, mi smo jedina županija koja ima za sve učenike osnovnih škola besplatne udžbenike, ali sve jednake udžbenike. Tako da se može se uredno razmjenjivati iz jedne škole u drugu, iz jedne općine u drugu, grad, iz jednog grada u općinu. Tako da sam stvarno ponosna na taj projekt i koji je nastavio. I vjerojatno će biti, rekla sam malo prije, tradicija. Uz potporu Vlade Republike Hrvatske u ovoj županiji provodi se projekt digitalizacije obrazovanja. Ide sa ovom školskom godinom, svakako u pilotiranju, pa će se raditi paralelno i fizičko unošenje ovih podataka, ocjena i opisnih tih događanja, odnosno ocjenjivanja djece i u fizičkom obliku i u ovome klasični dnevnik i u digitalnom. Znači, opremljeno je 5 škola. A iz županijskog proračuna opremit će se i ostale škole. A uz potporu općina i gradova osigurat će se internet u svim školama. Nova školska godina u osnovnim i srednjim školama sutra će započeti i u Županiji Posavskoj, osim za prvašiće i predškolce koji će u školske klupe sjesti tjedan dana kasnije. Naša ekipa je provjerila kako su protekle pripreme u školama i je li sve spremno za početak nastave. U 7 osnovnih i 3 srednje škole na području Županije Posavske obavljene su potrebne pripreme za početak nastave. One uključuju čišćenje i dezinfekciju prostora, pripremu nastavnih planova i programa, stručno usavršavanje nastavnog osoblja, kao i digitalno planiranje i programiranje nastavnog gradiva u e-dnevnicima. Sve će u školama znači biti spremno za prihvat djece za početak nove školske godine. Što se tiče poslova ministarstva, sve je završeno na vrijeme, ministarstvo je donijelo veliki broj provedbenih propisa i relevantnih odluka koje su potrebne za početak nove školske godine, odnosno za organizaciju nastave. U prve razrede osnovnih škola upisano je 150 učenika, a prošle ih je godine bilo 155. Srednje škole su upisale 211 učenika, dok ih je u prethodnoj školskoj godini bilo 219. Zadovoljni smo prvenstveno zbog toga znači što smo u srednje škole upisali 211 učenika ili 92,5 učenika od ukupnog broja završenih učenika osnovnih škola. Naš uspjeh je tim veći što smo svjesni da u okruženju imamo velike izazove, odnosno nude se škole koje su opremljenije u većim gospodarskim centrima tipa Županja, Slavonski Brod, Vinkovci, Osijek, ali evo mi smo uspjeli upisati i zbog toga smo iznimno zadovoljni. Osnovna škola Frailije Starčevića u Tolisi također spremno dočekuje novu školsku godinu. Ravnateljica Nataša Oršalić kaže kako je u prvi razred ove godine upisano nešto manje učenika u odnosu na prošlu. U Tolisi imamo trenutno 12 učenika upisanih u prvi razred, a u Kostoču ih imamo 6, što je ukupno znači njih 18. Odjel predškole, odnosno pripremnog odjela, tu je upisano 10 učenika u Tolisi, u Kostoču ih nema. Školska 2022-2023. Godina donijeće i novitete u obrazovnom procesu. Od ove godine u svim osnovnim i srednjim školama prelazi se na digitalno vođenje pedagoške dokumentacije, evidencije, matične knjige, imenik učenika i dnevnik rada. Roditelji će znači putem interneta, elektroničke aplikacije i identifikacijskog koda moći pratiti za svoje dijete prisutnost na nastavi kao i njihova obrazovna postignuća po nastavnim predmetima. Jedna od mjera koje je provela Vlada Županije Posavske je sufinanciranje nabavke udžbenika učenicima iz županijskog proračuna, a za ovu namjenu izdvojena su sredstva u iznosu od 326.000 maraka. Ove godine je to 200 konvertibilnih maraka po učeniku, a osim toga osigurano je za 86 učenika koji su u stanju socijalne potrebe i udžbenici u suradnji sa Federalnim ministarstvom obrazovanja. Svaka pomoć je naravno dobrodošla, osobito sada u ovom periodu naglih porasta cijena prehrane i svih ostalih proizvoda, tako isto i knjiga. Lijepa je to svota, nije to zanemariva svota koju je vlada izdvojila, tako mislim da će biti od velike pomoći kako prije svega roditeljima, a najposlije i učenicima, a i djelatnicima kako bi se lakše odvijao nastavni proces.
Kada je u pitanju sufinanciranje prijevoza učenika osnovnih i srednjih škola, na posljednjoj sjednici vlade Županije Posavske taj iznos je povećan sa 340 tisuća na 370 tisuća maraka. A početak svake školske godine podrazumijeva i dodatni trošak. Mnogi roditelji trenutačno su u brigama kako opremiti svoju djecu za školu. Ponukani time, Marija Vizion iz Međugorja organizirala je humanitarnu akciju za pomoć školarcima iz Hercegovine. 50 djece iz Hercegovine u idućim danima oskrbit će se školskim priborom i torbama. A sve to zahvaljujući humanitarnoj akciji koju organizira Marija Vizion Međugorje. Imali smo jako uspješnu humanitarnu akciju za djecu iz Ukrajine. Evo sada želimo pomoći našim školarcima iz Bosne i Hercegovine. Svakodnevno nam ovdje pomažu naši volonteri, dobri ljudi iz Hercegovine i mogu reći da smo zadovoljni ovom humanitarnom akcijom. Trenutno imamo školskog pribora namireno za 50 djece, ali evo imamo još nekih stvari, tako da ako netko ovo gleda, ako je u potrebi, također može nam se javiti na naš kontakt. S obzirom da Marija Vizion općenito u svijetu djeluje preko 30 godina i osim što djeluje medijski, naša recimo misija je da djelujemo i misijski. Tako da i mi isto ovdje koji djelujemo na hrvatskom području želimo, osim što prenosimo riječ Božju u domove diljem svijeta, želimo također uraditi neka i dobra djela. A ovo nije prva akcija u kojoj pomažu djeci. Naime, još jedna hvala je vrijedna bila je i ona u kojoj su prikupljali pomoć za djecu iz Ukrajine. Majkama i djeci koja su pobjegla od strahota rata, bar na kratko, izmamili su osmijeh na lice. Mislim da ono što je bio naš cilj vidjeti osmijeh na njihovim licima, jer su došli ovdje u Međugorje jako tužni, jako poplašeni i zaista u velikom strahu, i kada smo vidjeli osmijeh na licima njihovih majki i te djece, to je bilo to. I jako smo zaista zadovoljni, najviše su nam pomogli dobri ljudi iz Posušja. A kako navode iz Marija Visiona, ništa ne bi bilo moguće bez dobrih ljudi i volontera, koji su svakodnevno bili tu s ciljem da što više pomognu. Pa evo, iznimno nam je drago što ovdje na području Hercegovine sjelo posebno dosta mladih, što nas je zaista razveselilo i nije problem naći volontere. Evo, za humanitarnu akciju smo do sada imali oko 10 volontera. Kao što sam već rekla, sve su većinom bili mlađi ljudi. Evo, hvala Bogu na tome. Ova humanitarna akcija pokazatelj je kako još uvijek postoje dobri ljudi. Donatori koji razumiju kako njihova pomoć nekom znači puno, odnosno kako u BiH postoji velik broj ljudi u potrebi. Na Trgu Drinskih mučenica u Novom Travniku zatvoreni su rujanski susreti, manifestacija tradicijske kulture koju je po 14. put organiziralo kulturno-umjetničko društvo Stari Hrast. Dio običaja svoje sredine danas su predstavili članovi Centra tradicijske kulture iz Varaždina. Da ove narodne igre mogu biti atraktivne jako. A mogu biti, posebno momačka nadmetanja. Neke od davno vremena su se momci morali boriti za svoje djevojke. Onda je svaki svojim umijećem prikazivao šta znade. Znači, borba s noževima, sa rasuhama i naravno sa flašom. Naravno, flaša je uvijek atraktivna. To podigne publiku na noge, ono da ne bi pala, pa se miče, pa ovo, pa ono. A kako to uvježbate? Ono jako zahtjevno. A traje vježba, traje. Treba jednostavno samo ravnotežu flaše loviti i to je sve. Znači, to je cijela mudrost. Koliko vas ima u društvu? A društvo aktivnih članova oko 110 brojimo, znači koji su redoviti, a sve ostalo, koga nam se pridružuje, neki od veterana, neki uvijek neko dolazi, neko odlazi, to je takav je život. Jeli? Kako vam je bilo u Novom Travniku? A, prelijepo, lijepo. Domaćini su nas prekrasno prihvatili, znači publika je divna, ljudi su prekrasni, pozitivno, samo reakcije, evo, ne znam kaj drugo reći. Stvarno interesantno i dokaz kako se tradicija i običaji predaka mogu približiti i onoj publici koja, budimo iskreni, to smatra arhaičnim i prevaziđenim. To su potvrdili članovi Centra tradicijske kulture iz Varaždina, koje je domaćin rujanskih susreta,
kulturno-umjetničko društvo Stari hrast iz Novog Travnika ugostio u okviru svojih 14. rujanskih susreta. Centar tradicijske kulture nastao je spajanjem više nekadašnjih kudova, tako da je spojen kud Vartex, Varaždinske veterani i kud Vindija. Spojili smo se u jedno da budemo što jači, što čvršći i da u stvari učimo djecu, učimo mlade, ali i one u poznim godinama, da čuvamo našu hrvatsku tradicijsku kulturu, ne samo Hrvata koji žive u Hrvatskoj, nego i Hrvata koji žive izvan Hrvatske, dakle i u Mađarskoj, i u Srbiji, i ovdje u Bosni i Hercegovini. Znači, njegujemo hrvatske običaje gdje god oni bili Hrvati. Centar tradicijske kulture je utemeljen 1946. i do danas članovi ne odustaju od nakane poticati osobito mlade na čuvanje onoga što je njihovim precima bilo tako važno i tako drago. Nošnja je naravno hrvatska, petrinska. Instrument se zove prim. Ja sviram drugi glas. Na susreti nam je bilo stvarno lijepo, lijepo su nas ugostili. Bilo je lijepo nastup, ljudi, sve jako druželjubivo, stvarno mi je bilo super. Molim vas, koliko je važno da vi mladi ljudi znate nešto o tradiciji, da ih čuvate? Pa važno da učuvamo, jer to je naše nasljedstvo i naše djede i bakove, svi su bili. To je jednostavno njihova baština i mi nasljeđujemo i mi to održavamo. I drago nam je da je sve prošlo dobro i da su isto i oni zadovoljni sa nama. Fino smo ih ugostili, drago nam je da su ih uživali. I je li uvijek iznova lijepo vidjeti kakvi su običaji u drugim sredinama? Da, baš nam je drago da imamo vid priliku pokazati drugima drugi običaje kod drugih prijatelja, da nismo samo mi ti koji tu predstavljamo, nego da vidimo i drugi. Publika je sva tri dana uživala u programu Rujanskih susreta, a kućeš bolje potvrde od Mije Kajića. Jedna kćerkica u naručju, druga u narodnoj nošnji i hajd s njima ukolo. Zašto? Pa zato što su to nošnje naših predaka, djedova i otaca, i nastojimo se biti tu uz ovo društvo da mu pomognemo, odnosno da naša djeca zapamte tko su i što su. Osim glazbenog dijela manifestacije Rujanski susreti, bila je postavljena i izložba fotografija narodnih nošnji Petre Franjić, koja smatra kako kulturna baština predaka nije pepeo, nego žar koji se uvijek iznova mora raspirivati. Iz Novog Travnika idemo do Ljubuškog, koji je u protekla dva dana bio središte ljubitelja piva. Prvi Beer Fest privukao je mnoštvo posjetitelja koji su uživali u preko 40 vrsta piva, dobroj hrani, zabavnim igrama i u koncertu zabranjenog pušenja. Pogledajte što je zabilježila Marlena Knezović. Za prvi događaj ove vrste organizatori su se pobrinuli da svi posjetitelji kušaju više od 40 vrsta piva. Od toga 6 kraft piva domaćih proizvođača. Cilj je, evo, pred kraj ljeta ponuditi našim građanima jedan festival, evo i pred početak školske godine, gdje se ljudi mogu još jednom opustiti, slušati dobru glazbu, jesti finu hranu, probati domaća ova kraft piva koja nemaju baš često prilike ni kupiti u trgovinama. I dva dana lagane zabave, druženja, evo jučer je tu bilo jako puno naših građana koji se možda i ne viđaju ovako svakodnevni nekim svojim aktivnostima, tako da to služi toj svrsi. Najbolja piva na festivalu, probao sam ih dosta. A meni osobno nova runda I'm an idiot se zove piva, a to je New England Pale Ale vrsta, meni osobno najbolja je bila, iako definitivno ni ove domaće nimalo ne zaostaju. Festival je dobio i svoje službeno pivo, riječ je o kućnom pivu iz radionice majstora braće Matić, Dragana, Ivana i Josipa te Ivana Zadre. Za ovaj festival napravili su preko 300 litara piva. Recept je naš, imamo Amber Ale i Pale Ale. Čak smo pili različitih gorčina da bude svakako ponešto. Pravimo pivo već preko 6 godina, ali to je sve kućno pivarstvo. Više zabave, druženja, kasnije rošti i to je to. I turistička zajednica nas je pozvala da ove godine predstavljamo Ljubuški, pošto Ljubuškom za sada niko, koliko znamo, zbiljnije nekoga pivo sem nas.
Drugog dana festivala održana je Beer Fest radionica pod nazivom Proces proizvodnje kraft piva, koju su vodili Arslan Mesihović iz Oldbridgea i Mario Ćorić iz Trojanskog piva, a trg doktora Franje Tuđmana ugostio je sve generacije. Danas izlažemo nekoliko naših piva iz pivare Oldbridge, a inače smo tu da se družimo sa svim pivarima i sa lokalnim stanovništvom. Predstavljamo danas marakuju koja je American Pale Ale. Kukambera je specifičan lager u koji smo dodali limetu i krastavac koji je bio soaked in local gin iz Sretnica. I imamo Black Devil je Russian Imperial Stout, on je malo jači, onako dobro tamna piva, 9%. I predstavljamo isto Hercegovina Whisky Project, domaći whisky koji se proizvodi u Hercegovačkoj pivari tu u Mostaru. Uz dobro pivo ide i dobra hrana. Posjetitelji su uživali u ukusnoj gastronomskoj ponudi hrane iz kategorije street fooda. U glazbenom dijelu drugu večer festivala otvorila je grupa Nešto između, koja je zagrijala publiku za bend Zabranjeno pušenje, koji je u 42 godine postojanja okupio jako puno obožavatelja koji su stigli u Ljubuški. Bila je tu i fan zona koja je ispočetka večeri bila ispunjena velikim brojem posjetitelja, koji su uživali u zabavnim igrama. U selu Bila kod Livna održana je 13. Međunarodna ženska likovna kolonija. Ove godine okupilo se oko 30 umjetnica iz Bosne i Hercegovine i Republike Hrvatske. Kad je prije 13 godina samouki umjetnik iz Livenskog sela Bila, Branko Ivanković Mito, krenuo u poduhvat organiziranja prve međunarodne ženske likovne kolonije u BiH, nije ni slutio da će godinama nakon samog početka ta kolonija biti ne samo jedina takve vrste u BiH, nego je najpopularnije okupljalište slikarica iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske, a ponekad i iz drugih zemalja Europe. Godine nose kvalitetu i ove godine sam prezadovoljan sa kvalitetom umjetnica. Ima ih preko 30. Što se tiče kolonije, lako nije ništa u životu napraviti, a kamoli skupiti umjetnice, različite rukopise, različita djela stvaraju. Umjetnice u bajkovitom ambijentu Mitinog voćnjaka stvaraju djela na različitim umjetničkim tehnikama. Ne kriju koliko se iz godine u godinu s radošću vraćaju u Bilu na likovnu koloniju. Došlo nas je ovdje 12 slikarica. Zaista je lijepo, drugi put smo ovdje, nadamo se da ćemo biti ponovo. Svaki put je stvarno organizacija savršena. Kolegice slikaju naše dalmatinske motive. Dosta naučim od starijih to sve i stvarno daju savjete i baš je lijepo. Ovo je zaista prekrasan ambijent u kojemu je uživanje prenijeti sve ove ugođaje koje vidimo u prirodi na platno. Kao i svaki put, oduševljenje, radost, smiraj kad se dođe ovdje. Novi prijatelji svake godine se upoznaju. Osim iz BiH i Hrvatske, svake godine svojim dolaskom iznenadi poneka umjetnica iz neke udaljene zemlje. Prošle godine na Mitinu koloniju došla je umjetnica iz Izraela, a ove godine iz Rusije. Vistavku mi je učin zis prijatno, mi se učin ponravilas, učin prijatni. Kaže da je došla zahvaljujući prijateljima koje je upoznala ovdje. I ona isto slikarica i došla je ovdje do nas i da je se jako svidio ambijent, a posebno da je se svidilo ovako druženje, ovoliko velika grupa ljudi koja se ovdje okupila. Iz različitih mjesta i država. Zatakvam se da prijedu. Svaka likovna kolonija i učilište na otvorenom potvrđuju nam to i muški umjetnici koji su i ove godine bili potpora na ženskoj likovnoj koloniji. Bez druženja i neke lijepe atmosfere je teško i sliku napraviti. Razmjena iskustava. Mnogo toga se može naučiti na koloniji, vidjeti kako drugi ljudi radi. Da zamislite kada dođu toliki slikari, kad ponesu sa sobom svu onu kreativnost, pa red bi bilo da je prenesu na mlađi, na ljude koji možda hajmo reći trebaju pomoć, jer ima dosta ljudi koji su početnici. I onda zašto to svoje iskustvo ne prenijeti na te ljude koji to žele?
Važnost slikovne kolonije u Biloj prepoznao je predsjednik vlade Herceg-Bosanske županije, koji je uz pokroviteljstvo i otvorio 13. međunarodnu žensku likovnu koloniju. 13. put za redom 13. ženska kolonija u Biloj je stvarno impozantan broj kolonija, ali impozantan broj i sudionika na koloniji. Prema tome, mislim da na ovakvim stvarima treba raditi. Kroz ovakve stvari se promovira i Herceg-Bosanska županija i Livno. Sve općine u Herceg-Bosanskoj županiji kroz slike se izražavaju umjetnici, a onda je to nešto što nam svima u ovom vremenu treba. Sva djela nastala na koloniji ostaju u Mitinoj galeriji, gdje godinama privlače pozornost brojnih posjetitelja. Ženska likovna kolonija pokazala je i ove godine da Livno uz brojne druge prepoznatljivosti ima još jedan prepoznatljiv brend – slikarstvo. Toliko u Dnevniku, poštovani gledatelji. Hvala na pažnji. Želimo vam ugodan ostatak nedjeljne večeri.